Festival hrvatskog dokumentarnog filma, 17. Liburnija Film Festival, ove će se godine održati od 26. do 30. kolovoza na maloj ljetnoj pozornici i u Vili Antonio u Opatiji. U konkurenciji će se prikazati 19 recentnih dokumentaraca, od kojih će 4 imati svjetske premijere. Baka Borne Zidarića, Hipokritovi sinovi Antona Mezulića, Nihilist Renate Lučić i Pluf Elvisa Lenića, koji je prošle godine dobio nagradu za najbolji film na Liburnijem Film Festivalu. Osim filmova u konkurenciji, na festivalu će biti prikazano i 10 filmova u popratnom i u off programu. Govoreći o filmovima u konkurenciji, organizatori primjećuju da se promjenama tkiva hrvatskog društva u novijoj povijesti i ove godine bavio veliki broj autora, a zamjetno je da se dokumentaristi sve više upuštaju i u filmove koji miješaju forme. Svakako bi izdvojila Mačka uvijek ženska. To je film jako poznate hrvatske animatorice Martine Meštrović i Tanje Vujasinović. One su svoju profesoricu sa fakulteta, znači jednu od naših najpoznatijih kiparica, Mariju Ujević-Galetović, opisala kroz jedan animirano dokumentarni portret. U sklopu festivala će se održati i 2 radionice. Obje su besplatne za posjetitelje. Riječ je o filmskoj početnici, radionici koju radimo u suradnji s udrugom Restart. Ona je namijenjena najmlađima, djeci uzrasta 50 godina, sa ciljem njihovog zapravo uvođenja u filmski svijet. Osim filmske početnice, na Liburnija Film Festivalu održat će se i radionica Prvi put snimam, koju radimo u suradnji s udrugom Film Aktiv. To je jedna od najdugovječnijih radionica na našem festivalu. To je radionica namijenjena srednjoškolcima i osobama starije dobi. Nastavlja se druženje i kava s autorima filmova prikazanih prethodne večeri festivala. Ove godine nam je ideja prebaciti kave s autorima malo kasnije popodne, tako da na njih mogu doći zapravo i svi zaposleni, idealno negdje oko 6:30, i ideja je prebaciti ih također, i vjerujemo da hoćemo, u Park Anđelina u popodnevnim satima, tako da se malo zaštitimo i od vrućih ljetnih dana. Tema ovogodišnjeg Liburnija Film Festivala je posrnula hrvatska brodogradnja, odnosno nedavna događanja u 3. maju i pulskom Uljaniku. Što znači da će se svake večeri na glavnoj ljetnoj pozornici prikazivati jedan film iz brodogradilišta ili koji tematizira brodogradilišta. Pozvani su i svi zainteresirani volonteri koji bi htjeli sudjelovati na festivalu da se jave. Detaljnije informacije o ovogodišnjim filmovima i radionicama mogu se doznati na web stranici festivala.